Novi dan, novi video na Markić kanalu. Šnitri moji, zaštitite like, jer jedan like je 1 cent da si kupim žiletu i da se napokon obrijem, jer stvarno nije u redu da ovako izgledam trash. Ali ono što danas znamo da neću izgledati, a neću izgledati trash, je u Stumble Guysu, jer danas igramo Stumble Guys. Tako da zaštitite like i naravno subscribe-ajte se, jer to mi puno znači. Molim vas, subscribe. Idemo na 60.000. Uglavnom, kao što sam rekao, igramo Stumble Guys. Prošle video, onaj prošli Stumble Guys je 1k lajkova. Tako da razumijete me, ono, razumiješ me? Ja sam obećao da ću za 1k lajkova kupiti jedan brutalan ofer, a to je ovaj tu, Stumble Pass Special. Dobit ću 3000 gemova. Dobit ću neku palmu, ne znam čemu služi. Aha, to je pop, onaj footsteps, ok. Palme će ići iz mojih nogu kad budem trčan. Sješ vidit, nemoj da vićem. I dobit ću bananu koja izgleda kao lubenica. What the hell? Je moguće ovo? E sad, ono što je najveća fora jeste, ako ovaj video bude imao, a ne, ovo je 41 minutu, ovi su oferi. Ali dobro, kad prođu oferi, ako dođu ponovo, 1000 gemova. 1000 gemova će KC poklonit nekom od vas. Ako se joinate na moj Discord server koji vam je u opisu samog videa i lajkajte ovaj video, i mora imati 2000 lajkova, moramo 2000, ipak ni to malo, razumeš me, ni to malo novaca, tako da 2000 lajkova, to vam je 1 sekunda klik i vi lajkate i joinate se na Discord i to ti je, razumeš me, GG. Uglavnom, igraću s vama na Discordu kad budem i radit ću brutalne challenge u Stumble Guysu sa vama, tako da se joinajte, naravno, bit će tu i Brawl Stars i svega. Uglavnom, ono što niste znali, a jeste da možete supportiti svoga KC-a u Stumble Guysu, jej! Tako da, koristite moj kod, hvala vam puno od srca. Znači, MarkoKC, vrlo je jednostavno i svakih 7 dana se ovo reseta i nadam se da ćete mene suportat pored svih onih stranaca. On ima i para već previše, a ja nemam, ja sam sirota oca, ni zagače, nemam novca, kak se kaže, tako da mogu više snimati, baviti se ovime, tako da koristite moj kod, hvala vam. E sad, mi idemo kupiti ovaj skin, idemo kupiti skinčići i onda sam si, razumeš me, naći, realno sam si naći. E, uglavnom, skin je tu. Šnitri moji, dobili smo 3000 gemova, stari moji, ne znam kudom sa toliko gemova, ali koga briga, meni je bitan ovaj skin i ove palmice koje ću, zapravo više do skina. Bananek se meni najjača stvar, inače, suportao sam sam sebe, što je jako cool, realno imam sad 10.590, ala sam si dobare, imamo neke invite-ove i sad kogod da me dodao, ja ne znam koji ste vi to, tako da ću kroz videe, pišite mi svoje nickname-ove. I ja ću vas dodat u svakom od narednih videa ako se subscribe-aš. Tako da subscribe-aj se i napiši svoj nick u komentaru, jer nekog od vas ću svaki video dodat. A sad, napokon idem isprobati novi skin. Ojoj, što sam sretan. Pum. Aha. Molim. Gdje je moja banana? Ola, banana zbagana. Aaaa. Okej, neki bug je bio, razumiješ me? Jo, se uplašio. Haha, kako dobro izgleda ova lubenica, bananeks. Jesi to ti? Ovo nije bananeks, ovo je lubeneks. Wow, što sam ja rekao, nema veze. Idemo na footsteps, idemo odmah staviti one naše palmice, jer ono, a ćemo vidjeti. Aha, iskačao je banane, kako cool. Ok, imamo nove turnire. Imamo brda toga nam se dešava u Stumble Guysu, gdje možete osvojiti gemove igrajući ove turnire. I naravno ako pobjedite Legendary, jel ja mogu se sad, znači stavim 20 gemova i ja sad mogu sudjelovati u ovom turniru, jel tak? I sad se mi natječemo. Kako je ovo dobro, actually. Turniri, daš 20 gemova, možeš osvojiti 50 i igraš odmah turnir. Wow, ovo bi mogo češće igrati. Ako želite vidjeti neki brutalan video gdje ću, kako ovo dobro izgleda, Cine, ovo ti je, razumeš me, niti, ali ja sam jedini najjači ovdje, razumeš, najjači skina. Oooo, idu palmice. E, ovi dečki ne znam šta rade. Znači, 2 mi je da udaram, ok, palme postavljam, malo su zbunjujuće palme. Stari moj, mene palme ove zbune, nadam se da i vas zbune. Opa, ne? Dobro, prošao sam ovdje, nisam dugo igrao ovu mapu. Ali ono što znam da ću napraviti jeste da ću ovog klika tresnuti i on će past. Ja ću ovdje proći kao bombonica, najslađa moguća. Ok. Ja sam tu profulo. Puknuo sam ovog klika. Malo sam mu pokazao neke stvari. E sad, dečki, imam ja neke za vas. Opa, opa, opa. Jao. E, ovo mrzim iskreno. Dobre, lupilo me na vrijeme. Dobro me lupilo, nemoj ništa govoriti. Čekaj, ove podje. Jao, sine, ako me još jednom udari, ja sam rip. Kako sam ja glup, like. Ne vjerujem, znači treba me tuć po glavi. Ja ću livati jer znam da nisam ništa dobio, šuti, dobro je. Sad, skupljamo tournament experience, dobro, i šta sa experience-ima? Kaj, to experience mi daju nešto. Aha! 20 gemova. Pa onda ove tokene dobiješ, dobro, nije loše. Samo možda bi onda trebali smanjiti ulazak u turnire sa 10, trebali bi to smanjiti, iskreno, nije 20 previše. Ima tu klasik eventa, Rush B, suka, ja, da. I on nema ništa, tu ima ne... Klem rivar! Daj to sim. Daj sim, čovječ. Dobri su ovi turniri, sviđaju mi se. Burrito neki, burrito. Aha, to je ovo tu. Ne, onaj tournament mi je jako dobar, volim Block Dash, ne znam za vas. Ja sam možda negdje ovdje najjači. Ja sam možda na ovoj mapi najjači. 10 gemova. Ovo je dobar biznis. Iskreno. I ovdje su emotovi upaljeni, tako da je, tako da se spremite za case. Uj, da nekog nabodem šakom, mislim. Ja sam to mislio u igri, nisam mislio ovako. Nemojte, nasiljem se ništa ne rješava. Vjerite vi, Casey vam iskusni kaže. Ne vredi ti. Šta je da udariš budalo? Budalo udariš i to ti je to. Njega će zaboliti tu sekundu, ali on će dalje nasiliti. Samo razgovor riješ problem. Tako je. No, dosta pametovanja, Casey, budalo jedna. Odriješavaj ovo, nemoj da padneš u vodu. Koliko nas je, stari moj, šta je ovo? A što je ova mapa tolika? Sad mi treba još... A šta ovaj lik? Joj, što ću jednjem poka... Sine, on je mene uplašio, ja sam slučajno... Ajaj, kakva sam ja budala. I ja se trebam tući. A što meni ne rad? 25 možda sam dobio nazad. Jesam, dobio sam 20 gemova nazad. Nisam još dobio, fali mi 5. Koji skamaz. Slušaj sad ovo. Idem pod customs, idem na emojije. I sad mene zanima kako meni nema... Znači, trebao bi... Olo, šećera što ja imam. Da. Samo play. Ne, cancel. Hoću ovo igrati. Hoću opet ovo igrati. Pa kak sam ja to odigrao? 10 gemova, fučkaj. Znači, prvo mjesto 25 dobiješ. I drugo, između drugo i osmo dobiješ 20. Pa je moguće to? A nije moguće. Mislim da mene neko prevario. 100% me prevario. Neko tu mene laže. Ja to već vidim. Nas humeš? Vidi ovo. Ali poboljšali su mapu. Da, poboljšali su mapu, izgleda jako lijepo. Dobre, kreću bombe. Kreću bombe. Jao, kako je sad ovo eksplodiralo, sad ti mene reci. Ovog sam bacio dolje, frajer. Opo je, znači pao je. Ok, ovaj lik udara. Nekog nisam udario. Ovaj bananu bacio, beži od ove budala. Tu sam se udario s njima. Neko je mene udario. Beži. Olo, moj udarac je mnogo jak. Dečki. Ja sam se kvalificirao, ja sam mislio da sam pao i da sam bučno. Ha, dobre. Znaš što sam prš. Ok, dečki, kaj ovdje sad imamo? Znači imamo sljedeću rundu, 8 od 8, razumiš me? I onda ide finale. Ne, ako smo 16, vjerovatno 12. Ili? Ne znam, je ovo finale sad? Znači, ja sam se kvalificirao. Aha, znači ako prođemo do ovih 8, dobili smo si. Onda smo dobili smo 10 gemova. Što je jako cool. I zašto ove bombe eksplodiraju? Ovo je jako cool stvar što su bacili. Znači ti ako se približiš toj bombi... Ja sam je aktivirao, on je odleti. Jao, sunce ti tvoje. Evo ti karme, sunce ti tvoje. Ja ću aktivirat. Koliko sam dobar. E, sad si ti na... Joj, sunce ti tu. Glow, ovaj me udario. Double. Eksplodirao. Ček, idemo ovog klika. Jao, šta se ovdje dešava? Šta sam ja eksplodirao? Ovo je preko... Ovo mi je najdraži mod. Znači imaš bačve koje možeš aktivirati, onda će se, mislim, ti njih skočiš, na njih takneš ih. One se odbrojavaju 3 sekunde i eksplodiraju, bum bum, tras nemojte više. Okej, došli smo u finale, sad se igra ozbiljna igra. Razumiješ, sad moram biti ozbiljan. Znači nema zanci. Ja sam ti tu, razumiješ me, najjači. U ovoj mapi ja ti kažem, samo da malo bolje binci se složim, malo mi je teže i dalje. Odmah ću aktivirati ovo. Idem aktivirati sve, idem aktivirati. Sine, bomba je pukla i ja sam pao. Nema veze. Aj reci da sam bar 10 gemova dobio nazad. Molim te, 70. 10 gemova nazad i još smo dobili nagradu. Claim, 20 gemova. Sine, pa ovo nije loša tak stvar. A šta nas čeka na kraju? Golden banana nas čeka. Šišćajš, ovo nije loše stvarno. Zaboravite koristiti moj kod u Stumble Guysu, supportate mene, hvala vam puno od srca. Nadam se da ste uživali ovom videu, ako jeste zašnitite like, zašnitite subscribe jer nekom i napišite dolje u komentaru vaše ime ako ste se subscribeli i nekog od vas ću svaki video dodati ko se subscribe, ja ću pogledati da li si novi subscribe.